Evo ga, kao što sam rekao, sad nam slijedi jedan zanimljiv razgovor. Ima nas 4 ovdje u studiju Radio Splita, a ukupno imamo manje od 85 godina. Pravo osvježenje. Znači 17, 18 i po i ja, neću reći koliko. S nama su Bruno i Zrinka. Povod razgovoru je tome da Split ima jako puno talenata koji ponekad uspiju realizirati svoje planove, ideje, ako su uporni. Dokaz tome je 17-godišnji zaljubljenik u filmsku režiju Bruno Mustić, koji je 14. siječnja završio snimanje svog dugometražnog prvijenca. Riječ je o filmu Glazbena kutija, nastala po samoj redateljevoj ideji i scenariju Darija Čalkušića, a progovara o problematici odrastanja jedne adolescentice. Adolescentica je Zrinka, koja je dakle glavna zvijezda filma i ona ima 17 godina, tako da stvarno je zanimljivo. Evo sad ću Emi od 18,5 prepustiti prvo pitanje, može li? Može, znači vezano za tvoju ulogu, kako si se našla u toj ulozi? Pa nisam imala problema snaći se, pošto sam ja tinejdžerica. Lana je centralni lik filma i ona proživljava razne osobne probleme i obiteljske, ima poteškoće u ljubavi, kao i svi mi tinejdžeri. Znači nije bilo problema? Nije bilo problema. A problem naučiti tekst ovoga? Pa, mislila sam da će biti problem, ali kad sam počela, sve je išlo glatko. Znači nisi Bruno puno morao vikat rez? Nisam. Ajmo se sad vratiti malo na tebe i zapravo bio si nam gostovao tamo negdje 10-11. mjesec, mislim da si bio ovdje u Infozoni na radiju, čak si ostao onda s nama i cijelu emisiju vodio, došao još jedan put i vodio, ali te dalji angažman malo spriječio da nam češće dođeš. Možeš li dakle reći kako si se odlučio na prvi dugometražni film, da taj pokušaj, s obzirom da si do sad snimao kratke filmove, ali ovo je bilo prvo iskustvo, snalaženje s budžetom, traženje glumaca, opreme? Pa znači, kao što si rekao, do sada sam snimio 7 kratkometražnih filmova. Moj posljednji film Red Handed, o čemu smo pričali u 10. mjesecu, je dobio nagradu u Karlovcu kao najbolji hrvatski igrani film. I tako, odlučio sam se na malo veći izazov, to je dugometražni film. Počeli smo malo pomalo u kolovozu 2012. godine. Pisali smo scenarij, okupljali smo glumce, svi su, oni koji su bili zamišljeni su pristali. I tako smo u 12. i 1. mjesecu počeli sa snimanjem. Snimali smo u 2 bloka, prvi je bio u Splitu, drugi je bio na otoku Braču. I 14. siječnja, kao što si rekao, smo završili. Je li vam puno vremena to oduzelo, dakle ta 2 bloka snimanja? Jeste se uspjeli sa školom snaći? Rekli smo da moramo pohvaliti škole. Pa tako je, snimali smo, znači prvi blok smo snimali zadnji tjedan škole, morali smo izostati zadnji tjedan iz škole. Međutim, 5. gimnazija Vladimir Nazor i 1. gimnazija Split su nam izašli u susret i opravdali naše izostanke. Bravo, super. Tebi Zrinka, li ti bilo to problema nije ništa? Pa nije bilo problema, 5. gimnazija je bila puna razumijevanja. Kako je, imamo tolerantne škole, susretljive. Ema, ali radi tebe ekonomska škola problema za doći u emisiju, nije? No, nije. Ok, dakle, Glazbena kutija, možeš li malo predstaviti film, o čemu se radi? Dakle, rekli smo problematice odrastanja jedna adolescentica, ali šta se krije u ovoj glazbenoj kutiji? Znači, radi se o curi, Lani, koja bježi na otok, bježi u bakinu kuću i tamo se prisjeća svih stvari koje su dovele do toga da ona pobjegne. Nećeš previše otkrivati, ne? To je to. Misteriozan si, a? Dobro, nije to loše. Reci mi, znači sad je ovaj filmski, odnosno snimateljski dio je gotov, sad je montaža. Hoćeš li možda malo nabrojati ko je sve sudjelovao u snimanju filma? Pa tako je, znači ja bih se zahvalio ljudima koji su mi silno pomogli, obzirom da se ovaj film snimio sa 0 kuna. Znači svi su volontirali na filmu, uključujući i glumce. Znači, na tome sam iznimno zahvalan Robertu Kurbaš i Ani Grlici i Dari Vukić, koji su, znači, poznati hrvatski glumci, koji su pristali raditi na mom projektu. Također tu imamo i Zrinku Svetić i Petru Grlicu, koje su splitske srednje školke, koje su također pristale raditi na projektu, a tu imamo i Duru Klisovića, Nelu Tadić, oni su nam bili asistenti tehnički od splitskih srednjoškolaca, od onih malo mlađih Dora i Sara Vujčić, sestre Vujčić, koje su utjelovile 2 različite uloge. Jedna je bila Lana kad je bila mala, a druga je bila Lanina sestra. I hvala zapravo Dariju Čalkušiću na scenariju, hvala Sandri Barabi na montaži, Jeri Grujiću na snimanju, Maji Prgomet i Andrej Žuljan, producentici. Kako je ovdje, imamo mimičarske, pantomimičarske
Mote, ovo je totalno. I hvala, molim te, dozvoli mi da kažem, da zahvalim Jasni Damjanović i Centru za kulturu Brač koji nam je osigurao sve ono što nam je bilo potrebno na Braču. Znači ja sam se javio gospođi Damjanović. To je bol, jel? Centar za kulturu Brač, to smo u Supetru smo snimali. I zajedno sa turističkom zajednicom grada Supetra i općine Milna oni su nam sredili, znači, tamo apartmane za vrijeme snimanja, sredili su nam prijevoz do tamo i organizirali su zapravo cijeli set. I to je zbilja nešto divno što je gospođa Damjanović rekla, ko će pomagati ako nećemo mi stari vama mladima. A eto vidiš, ima i međugeneracijske solidarnosti. I sve to sa 0 kuna. Da. Tako da ne, to je sad sad si zadao nekakvu ljestvicu, si postavio za sve ove redatelje razvikanije, sad će im Hrvatski audiovizualni centar reći, pa vidiš da se može. Može se sa 0 kuna, sad će milijun. Dobro je. Ima neke anegdote sa snimanja, je li bilo veselo, užurbano, je li bilo smijeha, plaća, svađe? Pa Bruno voli dosta zezat ljude, mene pogotovo. Bilo je dosta naporno, znači radili smo po cijele dane, tako da morali smo se malo pustiti šalu. Što ne? Kako je bilo na Braču po zimi? Pa dobro, bili smo onako kao prava mala familija, bili smo svi smješteni u 2 apartmana i kuhali smo si, sve smo radili zajedno, tako da smo tamo zapravo živjeli tih 10 dana. Zakon, znači bilo je dobro iskustvo, je? Bili smo svi lijepi, složni, veseli. Ajde, dobro, mi ćemo sad još jedan kratki broj pa ćemo nastaviti razgovor sa Brunom i sa Zrinkom. Infozona na Radio Splitu. Infozona na Radio Splitu. Na Radio Splitu. Na Radio Splitu. A u skladu s ovom pjesmom idemo mi radno dalje nastavak razgovora. Bruno i Zrinka su još uvijek s nama. Idemo dalje čuti što njihova zapažanja, iskustva i stavove. Znači, Zrinka, ti si u kazalištu glumila i još uvijek glumiš. Usporedi mi svoje iskustvo na kazališnoj sceni i filmskoj sceni. Da, bila sam prvo u Gradsko kazalište mladih, a sada sam na Play drami kod Elvisa Bošnjaka. Pa ja mislim da je glavna razlika u tome što u filmu redatelj odlučuje što će publika vidjeti, u kojem kadru, jer to je redateljeva vizija, a u kazalištu publika odlučuje sama što će gledati. Aha, i odnosno vide sve. Da. Ako pažljivo prate, tu je malo teže sakrice. Ok, Bruno, reci mi možda da nismo spomenuli, a meni uvijek jako bitno u svakom filmu, soundtrack, odnosno glazba, s kim se tu surađivao? Pa glazba to je jedna isto zanimljiva priča. Jedan student filmske glazbe sa sveučilišta negdje u Njemačkoj. Njega smo upoznao u Supetru, na Supetru film festivalu. Ja sam tada bio volonter, on je bio gost i sprijateljili smo se, nastavili smo preko Facea se dopisivati i na kraju on pristao raditi glazbu za film. Tako da sva glazba, uključujući ovu glazbu za trailer, sve je to zapravo on napravio. Znači, volontiranje se višestruko isplati. Isplati se uvijek. Poznaš ljude, kontakte i da nastaviš suradnju. Super. Što smo rekli? Rekli smo spomenuti gospođu Koraljku Pejić, je li tako? Tako je, samo nisam naveo ime ovoga mladoga studenta, to je Daniel Mistrić. On je inače rodom iz Hrvatske, ali živi tamo u Njemačkoj. A nismo spomenuli ni moju razrednicu Koraljku. Moramo spomenuti. Pozdrav Koraljku. Dobro, a recimo onda sad kad si rekao da je neko koji je iz Njemačke radio soundtrack, koliko si tu morao objašnjavati o čemu se priča radi, postoji li tu nekakva sukob, kultura, nije postoji? Ma nije, nešto sve išlo najnormalnije. Bilo je malo poteškoće u objašnjavanju i sa njegove strane zašto se nešto ne može što ja želim i sa moje što ja želim, ali na kraju smo se uspjeli dogovoriti sve. Zakon, super. Šta još imamo? Imamo još nešto spomenuti? Ne znam, prvi put vodim razgovor s nekim koji je snimio svoj dugometražni film, pa evo, možda sam ja malo zbunjen. Pa ništa, eto. Ja bih htjela reći nešto da mi je stvarno bilo zadovoljstvo surađivati i glumiti s Anom Grujicom i Robertom Kurbašom i učiti od velike naše glumice Dare Vukić. Je, zbilja je nevjerojatno je kako su zapravo i Robi i Dara i Ana pristali glumiti na taj film, u mom filmu i oni su me zapravo cijelo to vrijeme na prvom sastanku na kojem smo bili zajedno, oni su odmah pristali, znači bez oklijevanja. Ja sam im spomenuo sve kako su te stvari, rekao sam im da radimo nešto sa ljubavi i sa vjerom u projekt. Oni su svi pristali na to i za vrijeme snimanja nije se uopće osjetila razlika između da sam ja mlađi od njih, da imam manje iskustva. Dapače, oni su mi pomagali sa svojim iskustvom, tako da baš bila jedna lijepa atmosfera. A dobro, reci mi sad za kraj, možda budućnost filma, imaš iskustva u prijavljivanju filma na različite festivale, tako da vjerujem da ćeš i s ovim filmom pokucati na mnoga vrata.
A ja se nadam, znači film planiram ga završiti negdje do svibnja i planiramo premijeru na ljeto. Sad meni bi bilo idealno da to bude na nekim od velikih festivala, to su Pula ili Motovun, ali vidit ćemo, vrijeme će pokazati. Imaš velike planove, znam da si ti skromniji, ti pročekaš da se stvari realiziraju pa onda pričaš. Dobro, pošteno, nije ni to loše. Ja ću vam se zahvaliti onda na gostanje. Evo, ima još nešto? Kako si birao glumca? Je bila neka audicija ili? Tako je bila audicija na kojoj je bila i Zrinka. Znači Zrinka je dobila ulogu za glavnu ulogu Lane, ali bila je audicija na kojoj je prošla, nismo spomenuli, Petra Grvica, to je sestra od Ane Grvice. A kako si se ti pripremala za tu audiciju? Bilo nešto posebno, neke pripreme? Pa dobila sam scenu jednu koju sam trebala pripremiti i odraditi i to je jednostavno super sam išlo. pripremila i zadovoljna sam. Pojavila se i očarala ga. Tako nekako. Ćeš izbaciti jedan dijalog iz filma, nećeš? Nećeš, dobro. Vidimo se onda na premijeri, pričat ćemo i prije premijere, ćemo se sigurno čuti razgovarati, pričat ćemo i kad bude prije Pulskog festivala. To ja sad ovako malo. Granice mi testiraju. Samo bi spomenuli da Zenka ima jednu lijepu crtu iz filma. Ajde. Kaži. Premijera. A to je... Granice mi testiraš. Dobro, nešto je znakovito u toj rečenici, vidim kako se... Pogledajte film pa će... Ok, eto ga, hvala, idemo mi dalje zasvirat nešto, pa onda idemo na javljanje u Solin. Ivana nas čeka pored svoga telefona.